Dobro jutro svima. Nakon određenog broja videa i svega što smo ispričali, vrijeme je da vam pokušam malo više pojasniti, jer vidim da puno njih ne razumije kako ja to uopće točno radim, to jest šta je to drugačije u mom sistemu od drugih i kako uopće na taj način čovjek može ozdraviti. Hajmo pogledati o čemu se tu stvari radi. Dakle ovako, imamo tri nivoa na kojem se čovjek može liječiti. Imate nivo tijela gdje medicina radi to što radi, gdje radi recimo, ne znam, kiropraktika, gdje radi sve te nekakve manualne tehnike. I ja nisam jedan od onih, to po mojim vidima već znate, da nisam jedan od onih protivnika medicine, ni kiropraktike, ni bilo čega drugoga, zato što smatram da puno nas uopće ne bi bilo živo danas, da nije bilo medicine, da nema napretka koji medicina nosi, jer medicina je od istog stvoritelja kao i sve drugo. Pa ako ćeš po šumi i slomiš nogu da ti viri kost vani, ja se mogu moliti koliko god hoću, ali ona se neće vratiti nazad. Možda i hoće, ali mislim da to baš ne uspijeva lako svakome. Dakle, nivo tijela smo riješili. Dakle, to je ono krpanje posljedica, to je ono gdje neko drugi sa pomoću lijekova ili nečega druga radi, pomaže vašem tijelu da radi ono što je, inače ne može raditi. A zašto se vaše tijelo razboli? Recimo, vi uzimate Eutirox, primjerice zaštitjaču. A zašto se ono uopće razboli? E, to je ono pitanje koje meni interesira i to je onaj smjer u kojem sam ja išao. Dakle, imate smjer taj da se liječi posljedica, imate smjer gdje je malo dublji nivo od tijela, vam je energetski nivo. Dakle, tu spadaju sve one tehnike koje se bave bioenergijom, tehnike koje se bave poravnavanjem biopolja ili aure, tehnike koje, recimo tehnike disanja, isto tako. Dakle, to su sve dijelovi koji su fokusirani na to da se energetski tijelo izbalansira, pa će se onda posljedično izbalansirati i fizičko. Dakle, pošto se štitnjača nije razbolila samo od sebe, dajem sad primjer štitnjaču. Na energetskom nivou se već vidi da će biti tu problema. Dakle, ako djelujete na energetskom nivou i ako se tu aura poravna, tj. Ako tu se situacija popravi, onda imate puno šansi da se i posljedica izliječi. Dakle, to je jako moćan nivo i ispričat ću vam sada poslije zašto sam ja i ostavio jedan od tih nivoa. A onda imate onaj treći nivo koji se bavi liječenjem uzroka svih bolesti i problema. Dakle, ako bi lijekovi radili to da bi ljudi ozdravljali, onda ovaj treći nivo i drugi ne bi nikad bio potreban, nego bi popio lijek, ozdravio bi i gotova priča. Za koga je medicina dobra? Medicina je dobra za sve ljude, prije svega za one koji ne vjeruju u Boga. Medicina je super za sve one koji su možda na dobrom putu, ali nemaju još dovoljno snage za promijenit se. I medicina je dobra za sve one koji misle da to je jedini način na koji se može izliječiti. U svakom slučaju, medicina je dobra za sve. To smo riješili. Za koga je dobro sve ostalo od kiropraktike pa nadalje? Isto tako. A za koga je dobro ovaj nivo bioenergije i ovoga što ja radim, dijagnostike? Dakle, to je za ljude koji osjećaju iznutra da su njihovi bolesti i problemi od negdje počeli. Da osjećaju da ako se liječi samo posljedica, da se bolest gura samo dublje. Znate što se dešava? Daću vam primjer. Vi imate jake migrene. Odite kod doktora, on vam da tablete za bolove ili za ne znam što se pije više za migrene.
Vi popijte tu tabletu, vas glava prestane boliti. Sutra ili za tjedan dana kad vam bude bilo potrebno, napočan trebate. Nije stvar u tome, dakle to nije protiv ništa protiv medicine, nego samo da vam objasnim kako funkcionira. Dakle, uzrok vaše polje, vaša aura se nije izmijenila. Izmijenio se samo onaj kemijski dio u glavi koji je odgovoran za to da osjetite bol dok traje tableta. Kad vas prestane boli glava, vi ćete dalje mrziti svijet oko sebe. Vi nećete prestati mrziti svijet oko sebe, nećete prestati imati problema s roditeljima, nećete žene imati, prestati imati problema sa mržnjom muškaraca podsvjesnom, nego će lijek napraviti to da se bolest gura sve dublje, jer ste vi navodno nešto izliječili, vama je bolje, a vaš karakter se nije promijenio. Čak što više dobili ste još više energije da još više mrzite. Dakle, zato je medicina neefikasna. Ne zato što je loša i ne zato što je to teorija zavjere pa nas svi hoće potrovat. Ne želi niko da imamo djecu i tako te gluposti, to ja ne vjerujem u to. Niti da ima smisla. Nego jednostavno zato što je uz bilo koji pristup takav potreban vaš doprinos. Zašto sam ja ostavio, zašto se uglavnom bavim dijagnostikom i razumijevanjem zašto ste bolesni? Vrlo jednostavno. Zato što ako vam kažem uzrok, primjer, evo vam primjer recimo za uzrok vaših migrena. Vi odete kući, počnete o tome razmišljati, mijenjate iznutra stav prema muškarcima u životu, počnete se mijenjati, opraštate svim ovima koji su vas povrijedili, razumijete da je to bilo za vaše dobro, da se vi mijenjate. Tada se polje na tom dijelu tijela mijenja i tada može doći do ozdravljenja. Dakle, to nije nešto što sam ja izmislio, to je nešto što ja već godinama radim i to je nešto što je, ima jako uporište u svim svjetskim religijama. Ne zato što sam fanatik za religije, nego zato što je to želja iznutra da se približite izvoru. Dakle, želja da idete ka istini, ne ka laži. Moj sistem je napravljen tako da se bavim i dijagnostikom, dakle mene zanima zašto ste se razbolili, ali i ovaj bioenergetski dio sam ostavio koji radim i dalje radim terapije klasične i dalje pomažem na tom nivou, zato što to je jako moćan nivo na kojem se može napraviti koji put nešto što cijela medicina ne može napraviti. Koji put se ne može napraviti jer je vaš karakter, to jest vaše polje previše zaprljano pa onda ne pomaže, ali većinu puta što se dešava? Dakle, ja vam dam energije na tom dijelu. Dakle, svaki naš dio tijela, cijelo tijelo ima auru i svaki organ, sve što je unutar nas ima posebnu auru. Dakle, posebni sistem polje za sebe. I kada se dijeli na taj sistem, kada se dijeli na taj organ ili polje ili tijelo općenito, polje se poravnava iznutra energetski, a posljedica toga će biti bolja cirkulacija, bit će bolja, jači imunitet i bit će ozdravljenje. Zašto ja radim i jedno i drugo? Zato što ako vam ja pomognem, isto, dakle, isto koji je primjer što sam pričao sa medicinom, ako vam ja pomognem na tom nivou, a vi odete kući i nastavite raditi gluposti, ne mijenjate svoj karakter, ništa se neće desiti. Ne samo da se ništa neće desiti, nego ću imati ja problema i zato vam se većina danas iscjelitelja i tih ljudi koji se bave s time razboljevaju. Prvo zato što ne znaju šta rade, a drugo zato što kad vi dođete kod mene, ja dio te bolesti i tih problema preuzimam na sebe. Ako ja te probleme preuzim na sebe, a vi ih niste riješili, ja sam vam oduzeo bolesti, oduzeo sam vam mogućnost da se promijenite i za to ću pred Bogom morati odgovarati. Dakle, zato sam pustio sistem u kojem ću vam dati dovoljno energije da uspijete se krenuti mijenjati, ali ću vam isto tako na kraju sve biti samo vaša volja. Zašto puno njih ne ozdravljuje poslije mene, zašto idu kod mene, pa kod ovoga, pa kod onoga? Zato što vrlo jednostavna situacija, dobijete jasne upute što da radite, ali vi ste lijeni, ne vjerujete, mislite da je to nemoguće. Jednostavno smatrate da je neko drugi kriv za vaše probleme. Pa onda je apsolutno jasno zašto se vaše polje i sudbina ne mijenja. Kada bi svi išli analizirati sebe i radili, išli, ukrenuli ono smjeru u kojem bi smo trebali ići, kod svih bi se situacija mijenjala. Možda ne bi ozdravili odmah, možda ne bi ozdravili potpuno, a možda bi. Možda bi se desilo ono što se zove čudo. Dakle, ja sam vidio kod ljudi jednu stvar. Da vaša sama namjera, naša namjera da uopće želimo oprostiti, da želimo se promijeniti, da želimo ozdraviti, da želimo prestati mrziti, da želimo prestati ogovarati, da želimo prestati biti ljubomorni, da želimo prestati biti iznad drugih. Dakle, kad se iznutra pojavi samo energija želje,
da to prestanemo raditi, već auras gleda drugačije. Dakle, već čim imate tendenciju ka tome da krenete u pravom smjeru, već sistem polja tako reagira da se odmah počinje popravljati. E sad bi bilo dobro da tu putanju zadržite, pa da to ne bude samo tjedan dana pa kažu kod mene, joj znate ja sam slušao one vaše videe tjedan dana i bila sam prije 6 mjeseci kod vas i nije mi bilo bolje. Jasno da vam nije bolje, probajte zube prati samo tjedan dana i onda 6 mjeseci ne, pa ćete vidjeti kako često ćete ići kod zubara. Dakle, to bi vam bila ista priča kao da dođete kod zubara, imate karijes, on vam zatvori rupu i kaže vam, gledajte, bilo bi dobro da počnete prati zube jer ćete doći opet. Vi kažete, ma, operete 2 dana i kažete, ovako onako ću ići opet pa. Dakle, većina ljudi danas radi to tako, većina ljudi se ne mijenja zato što je teško. Ekstremno teško staviti ono staro, ekstremno teško je reći da nisi bio u pravu, ekstremno teško je reći da si griješan. Ali Bog voli ljude, to zapamtite, Bog voli ljude koji su iskreni, koji žele se promijeniti. Bog je dobar prema takvim ljudima, Bog je dobar prema svima, ali prema takvim posebno. Jer Bog razumije da ste vi na kraju krajeva samo ljudi koji ćete griješiti. Mi smo samo ljudi koji griješimo i koji ćemo uvijek griješiti. Dakle, kad dođete kod mene na razgovor, na konzultacije, ja dok vam pričam, objašnjavam uzroke vaših problema, vaše polje se već polagano mijenja. Vi samo morate nastaviti u tom smjeru da bi potpuno zdravili. Ima oni koji su uspjeli, koji su promijenili svoju sudbinu, ozdravili od neke bolesti, njima čestitam. Vama ostalima koji ste malo sumnjičavi, ja znam da, zašto ja se ne žurim, zato što znam da će za 2-3 godine svi doći na to. I uvijek se to desi da mi se jave i kaže, joj, znate ono, prije 3 godine, tek sad mi je bilo jasno što ste mi rekli. Dakle, svakome će doći njegovo vrijeme i svako može zdraviti na onoj razini na kojoj je spreman da zdravi. Dakle, zato je moj sistem usmjeren više na uzrok, a manje na posljedicu, jer vam želim pomoć da stvarno ozdravite i želim na kraju krajeva zaštititi sebe i svoje potomke da svu tu prljavštinu i sve to ne preuzimamo na sebe. Nadam se da vam je bilo malo jasnije sada kako funkcionira cijeli sistem. Nadam se da vam je bilo jasno da ja nisam protiv ničega i nikoga, pogotovo ne protiv medicine, jer medicina je spasila toliko, da medicine nema, puno bi nas manje živilo danas na ovoj planeti. Jer medicina je isto od istog stvoritelja. To što tamo ima bolesnika, ima ih svakdje. Šta mislite, da ih u crkvi nema? Mislite da ih u vladi nema? Mislite da ih u vašoj obitelji nema? Svakdje ih ima. Ne možete generalizirati nešto i reći ovo je loše, ovo je ovako, jer ima ljudi takvih kakvih ima. Svakakvih nas ima. Evo vam kako ćete početi vježbati. Počnite prihvaćati sve takvi kakvi jesu. Sve najbolje vam želim u vašem ozdravljenju. Vidimo se na radionicama, na konzultacijama, na terapijama. Puno pozdrava.